U povodu 18. obljetnice utemeljenja 3. gardijske brigade Jastrebovi za sve poginule i umrle pripadnike te postrojbe položeni su vijenci i upaljene svijeće ispred spomen obilježja poginulog zapovjednika Mate Lučića Maturice, po kojem ime nosi Kiseljačka vojerna. U novoj kapelici u sklopu vojerne služena je sveta misa zadušnica, koju je predvodio vojni biskup monsinjor dr. Tomo Vukšić. O ulozi 3. gardijske brigade, njezinu putu i značaju govorili su bojnik Josip Slišković, brigadir Slaven Lasić i zamjenica ministra obrane Bosne i Hercegovine Marina Pendeš. Prije svega želim vama svima izraziti zahvalnost što ste svojim nesebičnim doprinosom tijekom Domovinskog rata, a i nakon toga, pokazali da ste u stanju pomoći svome narodu. I da niste žalili svoje živote za obranu doma, ali i domovine nam Bosne i Hercegovine, što u posljednje vrijeme ste sami mi Hrvati i ove središnje Bosne ili Bosne i Hercegovine susrećemo kao problemom, jer neki pokušavaju mijenjati povijest. Vi ste, gospodo, pripadnici 3. gardijske motorizirane brigade, ali i ostale tri brigade Hrvatskog vijeća obrane pokazali da se isplati boriti za svoj narod i za svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu. Od stoljeća 7. na ovim prostorima žive Hrvati, žive katolici. Svjesni svih problema s kojima smo se susretali, unijeli ste u Dejtonski mirovni sporazum Hrvatsku zajednicu Herceg-Bosnu, unijeli ste Hrvatsko vijeće obrane vojsku federacije, a potom i oružane snage Bosne i Hercegovine i sa ponosom mogu reći da je taj dio oružanih snaga treba služiti svima nama na ponos. Inače, kroz 3. gardijsku brigadu Jastrebovi, koja je sudjelovala u svim vojnim operacijama tijekom Domovinskog rata, prošlo je preko 3.500 pripadnika, od kojih je 54 poginulo u obrani.